Dobro jutro, dragi ljudi. Ovo je privilegija kada imate kuću negdje u prirodi i sada jedna lijepa kava, a nije kava, cikorija. Dakle, čini mi se ovo je lješnjakovo mlijeko i prekrasan pogled u ponedjeljak ujutro, a onda nakon toga obaveze i posao koji isto tako jako volim. Dakle, danas naravno vraćamo se mi u Zagreb. Mnogi misle da sam se ja ovdje onako kompletno preselila, ali nisam, još uvijek imat ćemo stan u Zagrebu i urede, tako da stalno je kombinacija gore dolje. Ali to nam se sviđa jer imamo mogućnost za bijeg pod navodno, a s druge strane kad nam treba da smo blizu svega i što se događa vezano za posao, e onda naravno koristimo zagrebačku adresu. Dragi moji ljudi, danas bih htjela ovako ujutro za ponedjeljak snimiti jedan video o tome koliko vas ljudi koče na putu vašeg razvoja, napretka, uspjeha i onoga što vi poželite u životu da radite. To može biti bilo tko. Mogu biti vaši roditelji, može biti partner, braća, sestre, susjedi. Mogu biti onako neki slučajni ljudi koji vam imaju nešto za reći. Naravno, vi kada gledate jako uspješne i sposobne ljude, možda vam se čini da oni nisu imali toliko prepreka, ali vjerujte, kogod je došao redovnim putem do nekih rezultata, znajte da je ta osoba nailazila na svašta. Nailazila je na ljude koji su govorili da nešto nije moguće. Naravno, na ljude koji bi itekako htjeli je spriječiti u tome, kojima se ne sviđa to što ta osoba radi. Na primjer, ja sam danas dobila jedan komentar na YouTube-u da sam ja neka kao babuskara vračara koja govori o ljudima i koja ima satanističku frizuru. Dakle, znači, naravno da je meni to smiješno jer iz bijesa osobe koja to piše vidi se da govori čovjek o sebi, čini mi se da je to neka muška osoba, ali nije uopće važno. Dakle, dragi moji ljudi, vi da biste došli na mjesto koje vam odgovara, a ovo je mjesto koje meni odgovara, nailazit ćete na svakakve prepreke i komplikacije. Sjećam se jednog poslovnog partnera s kojim sam stvarno jako puno surađivala i gdje smo napravili velike poslove i gdje je to naravno koristilo i meni i toj osobi. U smislu rezultata, u smislu pomaka, u smislu zadovoljstva ljudi. I onda u nekom trenutku je osoba rekla, jao Bože kako si ti dosadna. Misleći na to da sam ja na početku poslala valjda dopis, odnosno upit za suradnju nekih 2 ili 3 puta nakon što smo se dopisivali nešto kratko. Dakle, čak i oni koji potvrđeno vide da vi radite dobro, imaju svoje žute minute i dane kada će vam oni htjeti nešto reći ružno, samo zato da se osjećaju bolje. Paralelno i istovremeno to je osoba koja ne može svoje dijete dovesti do situacije da bude uspješno kao što je ta osoba i vrlo je vjerojatno riječ o tom nekom nesretnom uspoređivanju i nesposobnosti tog vlastitog djeteta. Tad sam ja bila jako mlada, naravno to je bilo davno. Tako da, dragi moji ljudi, nažalost, ljudi će vas uspoređivati sa sobom, sa svojom djecom, sa svojim, ne znam ni ja, članovima obitelji. I ako ste vi nešto napredniji ili brži ili vrijedniji ili sposobniji, pametniji, naći će vam oni koje kakve mane. Ili to frizura, ili to način na koji vi nešto radite, način na koji govorite, način kako, znači nekakav vaš izgled. Naći će oni svašta da bi opravdali ono kako se oni osjećaju iznutra. Lako je ljudima reći svašta, lako je ljude kočiti, lako je ljude sprječavati, ali teško je takvim ljudima nekoga potaknuti, teško je ljudima reći nešto lijepo, teško je njima biti takav da pomognu ljudima da procvjetaju. I čim vidite ljude koji stalno osuđuju i koji stalno vide crno i koji stalno vide probleme, bježite od takvih ljudi, bez obzira ko su. Ako su neki vaši, skratite vrijeme, to sam već milijardu puta rekla u videima. Što vam vrijedi da vam jedan roditelj stalno govori to nije moguće, bježi od toga, to ti nije pametno, to što radiš je idiotski itd. itd. Pa evo i primjer koliko je Dragan dobio komentara da ne pokreće vlastiti posao. Evo, hvala Bogu, čovjek uspješno radi, ima svoj obrt i radi na dvije strane.
u smislu dvije djelatnosti za koje je naravno registriran. Ali ono što je recimo zanimljivo tu, uvijek će ovo moj pas cvili jedan, a drugi unutra laje. A ovo što čujete da lupa, to se radi u potkrovlju. Tako da, ovaj, kod mene je malo vani je, ovaj, tiho, ali unutra bučno. E, dakle, dragi moji ljudi, sve što vi radite, bit će vam dosadno kao ovo kad cvili ove malo štene. Jel? Dođi ljubavi, odi, nemoj ciljkati, odi. Znači, neće biti tako slatko, neće biti tako simpatično, ali će biti dosadno. Biće naporno i bit će uporni. I taman kad mislite, evo sad sam došla do točke ili došao da me više niko neće ništa, hoće. I kad budete najuspješniji, doći će neko kome će to smetati, doći će neko ko će vam reći, ma gle, pogledaj se. Ili doći će neko ko će reći, ma šta ti znaš, nema veze što vi imate. Pazite, ovaj meni govori da sam ja neka, jel, vračara, babuskara, ali šta je već napisao, ma nemam pojma. A zamislite koliko ima i neobrazovanih ljudi koji se bave različitim poslovima i koliko ima vračara koje zaista to jesu. I naravno i njima govore, jasno, samo neki drugi. Ali vam hoću reći, kako on radi razliku između mene i nekoga drugoga? Pa ne radi razliku. Njemu smeta sadržaj, njemu smeta nečija frizura. To je ono što oni vide. Oni ne vide drugačije. Njihova spoznaja ide do tog praga. Znači vi njih ne možete uvjeriti, ne možete im objasniti. Jer oni ne razumiju da potrošite sate i sate, cijeli svoj život objašnjavajući im, a neki i potroše svoj život objašnjavajući drugima, ne ovako ako vam je to posao, nego nekim pojedincima u vašem okruženju. I što na kraju imate? Osobu koja i dalje misli da s vama nešto nije u redu, osobu koja i dalje misli da ste odvratni, osobu koja i dalje misli svoje. Tako da može biti da su to i vaši roditelji koji vam konstantno nameću osjećaj krivnje i ljuti su na vas jer vi živite svoje, ali kako živjeti njihovo ako je njihovo neispravno i kako živjeti njihovo ako njihovo radi nešto protiv vas. Tako da, dragi moji ljudi, jako obratite pažnju s kim vi to provodite vrijeme.